Pozdrav ljudi, dobrodošli u još jedan video. Danas ću vam pokazati kako da instalirate bilo koju igricu, čak i ako nije omogućena u vašoj regiji. Sve što trebate da uradite jeste da odete online, potražite igricu koju želite da skinete i potražite njen APK file. Kada ga skinete na vaš računar, prebacite ga na vaš telefon i pokrenite instalaciju kao bilo koju drugu igricu koju instalirate na vašem telefonu.